Vidim da se pokušava podići nekakva bura, pa ono da malo stanemo na loptu. Naime, za sve bolnice, škole, vrtiće i sve institucije osiguran je hrvatski plin po cijeni od 41 eura. Jučer je vlada donijela odluku koja ide u tom smjeru. Nadalje, poznato je kako smo INA isto tako naložili da podigne proizvodnju plina za 10%. Što se tiče promjene uredbe koju smo jučer napravili, za 7 kupaca postoje fiksni ugovori koji se ne mogu jednostrano raskinuti. Znači, da se ide u jednostrano raskidanje, bila bi veća šteta nego korist. Raskid ugovora bi značio tužbu od tih kupaca prema INA, onda bi INA tužila nas. Zato smo napravili taj izuzetak, a u uredbi smo jasno napisali da čim ti ugovori budu gotovi, da će INA biti u obvezi sav plin i dalje transferirati prema HEP-u. Prema tome, neovisno o tome je li ugovor gotov ili će INA eventualno raskidati te ugovore, nakon toga će ići taj plin prema HEP-u koji će ga onda distribuirati dalje hrvatskim institucijama. Prema tome, suma sumarum, sve raspoložive količine plina idu HEP-u, HEP ga dalje transferira prema onima kojima plin treba. Istaknut ću da je na jučerašnjom odlukom vlade obuhvaćeno 120.000 naših građana, a vi svi znate da su u jednom trenutku oni ostali bez potrebnih količina plina. Sve institucije koje sam prethodno spomenuo, a također i oni distributeri koji imaju gubitke, moći će kupiti od HEP-a plin, a to će rezultirati time da se nikome u našoj domovini ne poveća cijena plina do 31.3. Prema tome, znam da bi neki voljeli da to nije tako, međutim, to je situacija. Znači, donijeli smo jučer odluku kojom pomažemo i prvenstveno hrvatskim građanima, ali i onim najpotrebitijima, najvažnijim institucijama u zemlji.